Hoću da pobjedim. Ja se molim, ti si moj idol, hoću da budem poznat kao Gastos, da letujem u Paraliji, ali evo za mog prijatelja Gastosa, napisao sam ti nešto za tvoju naidu. Naide, volim te, moram snimiti ovdje, za mog malog iz kako se zove njegovo selo, pored Svilajnca, već se mi zaboravio, već je to long time ago bilo. Naida, evo ti pokoju tvojeg puljevog malog Gastosa koji... Ja ću te dovesti, ja ću ti platiti haremu sa tvojom djevojkom, jer si mali kepec od 1,30 koji si veoma, veoma siromašan. Evo možete vidjeti ovdje za mog velikog prijatelja, mog brata Burazengiju, pozdrav za sve Burazengije, jao, to je taj life.